Režiser Emir Kusturica zaposlen je kao savjetnik predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, čime je Dodik ispunio svoje obećanje dato poslije izbora. Nakon što su neki portali otvoreno kritikovali članove predsjedništva BiH zbog toga što nisu javno objavili imena zaposlenih savjetnika, predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik danas je na zvaničnoj web stranici kolektivnog šefa države objavio imena svojih najbližih saradnika. Milorad Dodik je ispunio obećanje koje je dao nakon što je izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, te je u svom kabinetu kao savjetnika zaposlio režisera Emira Kusturicu. Emir Kusturica je tako ostvario pravo da iz budžeta Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonom o platama i naknadama u institucijama BiH mjesečno prima oko 2100 konvertibilnih maraka. U Dodikovom kabinetu zaposleno je ukupno 11 savjetnika i jedan šef kabineta. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine za šefa kabineta postavio je Danijela Dragičevića. On je ranije bio angažovan kao Dodikov šef kabineta za vrijeme dok je novoizabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine obavljao dužnost predsjednika bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska. Pored Kusturice, predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine savjetuju i Dragoljub Reljić, savjetnik za ustavnopravna pitanja, Ana Trišić-Babić, savjetnica za vanjsku politiku, Pero Simić, savjetnik za informisanje, Dragan Vuković, savjetnik za sigurnosnu politiku, Radovan Kovačević, savjetnik za unutrašnju politiku i Radomir Božić, savjetnik za ekonomska pitanja. Kao savjetnici, a za koje nije navedena oblast iz koje savjetuju Milorada Dodika, navedeni su Emir Kusturica, Nina Sajić, Biljana Bokić, Boško Tomić i Srđan Perišić. Što se tiče člana predsjedništva BiH iz reda hrvatskog naroda Željka Komšića, kritike nekih portala očito nisu urodile plodom s obzirom na to da Željko Komšić i dalje odbija javno otkriti koga to građani BiH plaćaju u njegovom kabinetu. Kao najtransparentniji član predsjedništva Bosne i Hercegovine pokazao se Šefik Džaferović, koji je otvoreno kazao kako ga ukupno savjetuje 6 osoba. Na mjestu Džaferovićevog šefa kabineta nalazi se Elvir Čamdžić, dok su kao savjetnici zaposleni Elvir Huremović, Amel Suljević, Damir Džanko, Adi Salagić i Čedomir Lukić.